Prošao sam teoriju na tečaju eko vožnje, pa sjeo sa instruktorom za upravljač. Dobro. Ako ima veze. Ništa, naravno da ima. Prvo sam odvozio krug po Zagrebačkoj gradskoj vrevi. Morao sam voziti kao što inače vozim kako bi instruktor vidio kakve sve greške i inače radim. Znači, ali doista vozite kako vozite. Nema nikakvih problema. I jesam. Da vidimo kako nam je situacija. U 15 minuta prosječna brzina bila mi je 39 km/h, a potrošnja 7,4. Upamtite ove brojke, krećem u identičan krug, ali po ekološkim pravilima. Idemo prebaciti u veći stupanj prijenosa. Ključno je čim prije prebaciti u veću brzinu, te što manje bezrazložno ubrzavati i usporavati. Vrlo važno je predviđati kretanje prometnog toka i imati kontinuiranu brzinu kada je god to moguće. Prvo ono zlatno pravilo je, rekli smo, prebacivati u veći stupanj prijenosa što je god moguće prije. Idemo. Naredna brzina, 4, tako je. 6 je već. Dobro, odlično, 6, super. I prebacivamo u narednu brzinu. Rekli smo da nikad nećemo proći 2500. Da, prošli smo. Znači, o tome moramo strogo voditi, strogo prebaciti u naredni stupanj prijenosa. Na kraju ponovno pogled u putno računalo da vidim koliko sam ovim načinom vožnje uspio uštedjeti. Kao što smo imali u prvom krugu, znači naša ruta je bila duga 7,7 km. Otprilike isto vremenski 15 minuta. Tako je, otprilike 15 minuta smo imali jednaku vožnju. Potrošili smo ovaj puta na ovoj istoj ruti 6,1 litar. Potrošnja se smanjila sa 7,4 na 6,1, odnosno otprilike 15 kuna na 100 prijeđenih kilometara, a nisam ni vozio baš skroz kako treba. Vi se, nažalost, ni danas niste u ovom drugom krugu u potpunosti pridržavali tih zlatnih pravila eko vožnje. Tu poglavito mislim na prebacivanje u veći stupanj prijenosa što je god moguće prije. No bitno je naglasiti da sam prešao istu dionicu, iste semafore, zavoje, gužve u jednakom vremenu. Vozio sam gotovo jednakom prosječnom brzinom. Dakle, eko vožnja nije spora vožnja, a najbolje to zna i Marko. Novinar koji prati automobilizam sa svojim kolegom odvažio se na put kojim je ušao u Guinnessovu knjigu rekorda. Najviše prijeđenih kilometara s jednim spremnikom goriva. Ideja je bila probiti tog Engleza koji je napravio 2456 km. Njihov put pomno su nadzirali suci i prije početka. Ga točiš skroz do vrha na kapaljku, mi smo uspjeli natočiti 79 litara. Vozili smo ti s prosjekom od 3,08 litara i napravili kilometražu s jednim spremnikom od 2545 km. Dakle, to ti je dovoljno za većinu Hrvata za prva 3 mjeseca u godini. Prešli su nevjerojatnih 2500 km, no ne isključivo sporom vožnjom, već pametnom. Na usponima gdje je najteže voziti ekološki, gdje smo bili dosta spori, stvarali smo čak i kolone, ali zapravo smo nailazili na sporije od nas, što je puno više bio slučaj. Na neke faktore, kao što smo primijetili za vrijeme naših vožnji po gradu, vi ipak ne možete utjecati. Da, nažalost, u svim područjima grada Zagreba nemamo sinhronizirane semafore. U Zagrebu nisu, no u Rijeci i Varaždinu jesu. U Rijeci je postavljen sustav u kojem su semafori sa 43 gradska raskrižja svi spojeni u jedno centralno računalo, koje samo razmišlja. Povezano je sa svim raskrižjima koja su semaforizirana i uključena u sustav automatskog upravljanja putem kabelskih veza. Na svakom raskrižju nalazi se upravljački uređaj. Svakih 15 minuta to prometno računalo radi jednu procjenu količine prometa koja je bila u odnosu na prethodni period i onda ukoliko se radi o povećanju ili smanjivanju, onda odabire optimalan signalni plan za rad semafora. Računalu pomažu senzori koji su ugrađeni u ceste ispred svakog raskrižja. To su te petlje koje su ucrtane za vozila. Unutra je kabel jedan koji je povezan u stvari sa uređajem. Ima signalnu pločicu. Kad ne ide vozilo na nju, najavi se, uređaj prihvati tu najavu. Na ovaj način, prema studiji riječkih prometnih stručnjaka, u periodu od 3 godine postigle su se uštede od 51 milijun kuna u potrošnji goriva građana. Ipak sustavu je potrebna ljudska ruka. Ukoliko se dogodi prometna nesreća ili se odvija primjerice riječki karneval, semafori se prilagođavaju. Sustav naravno vodi računa i o tome da su raskrižja međusobno koordinirana.
da vi zapravo prolazite što manje ometan od nekakvih bočnih smetnji, znači da su raskrižja koordinirana. Međutim, ako se dogodi, ako sustav izmjeri da na bočnim privozima raskrižja, znači na bočnim prometnicama koje su nižeg reda ima više prometa nego po centralnoj, onda će on i to promijeniti. Ne toliko napredni i skupi sustav, no jednako učinkovit, prije 5 godina zaživio je i u Varaždinu. Na sva raskrižja postavljeni su uređaji koji pokazuju koliko će još biti crveno, odnosno zeleno. Samim time, ako se promet ubrza se protočnost, smanjuje se potrošnja goriva. Na nekim semaforiziranim raskrižjima, na primjer gdje je trajanje crvenoga oko minute duže. Vidio sam, mnogi vozači počeli su čak ugasiti vozila za to vrijeme. Eto, ušteda. I evo, približavamo se opet jednom semaforu sa odbrojavanjem. Vidim da imam 32 sekunde još za proći kroz zeleno. Tako da se ne moram žuriti i dodavati gas. Dodatno mogu jednostavno mirno proći kroz zeleno. I evo, tu sam već uštedio na benzinu. U Varaždinu su vozači odmah prihvatili novi sustav. Kad smo imali tu testnu fazu, nakon nekog vremena je proizvođač tog uređaja ponudio unapređeniju verziju i onda smo mi morali maknuti te uređaje sa tog križanja gdje smo to vršili. I to jutro policija je bila izbezumljena, to bili pozivi ljudi koji su tražili pa što je s tim, zašto je to bilo dobro, zašto ste to maknuli, vratite to natrag. Sigurno ono što vrijedi u jednom gradu ne može se reći da bi u potpunosti u istom obliku moglo vrijediti i u drugom gradu. Grad Zagreb je svjestan da je potrebno iz godine u godinu izgraditi takozvani centar inteligentnog vođenja i upravljanja prometnim tokovima. Što se čeka? Prvo, čeka se količina novca. Za sad su samo na određenim prometnicama u Zagrebu usklađeni semafori. Pomalo se spremaju novi projekti. Dok se novi projekti ne ostvare u vašem gradu, upamtite glavna načela eko vožnje. Pazite da ne prelazite više od 2500 okretaja pri vožnji gradom. Održavajte kontinuiranu brzinu. Kočite pravovremeno i obavezno prebacite u višu brzinu čim prije.